Hajduk je potpisao novi ugovor sa svjetskim brendom Gattuso. O problemima uoči derbija izašle snimke novog stadiona Hajduka. Dobrodošli u prvu epizodu novog serijala Hajdučkoga magazina, u kojemu ćemo donijeti nešto sasvim novo na tjednoj bazi. Saznajemo što se ovog tjedna događalo na Poljudu. Osijek u nedjelju od 15 sati dočekuje Hajduk na vjerojatno rasprodanoj Opus areni. Biće to derbi 14. kola Supersport HNL-a, a dan ranije na Maksimiru ćemo gledati još jedan derbi, onaj između Dinama i Rijeke. Hajduk u Osijek dolazi kao vodeća momčad lige s 3 boda prednosti ispred Rijeke i 4 ispred Dinama, ali bili su u zadnja 2 susreta, protiv Varaždina i Istre osvojili samo 1 bod. Uoči utakmice trener Hajduka Gattuso odgovarao je na pitanja novinara, te se osvrnuo na probleme kao što je Žaperova mala ozljedica, ali je isto tako rekao kako se njegov povratak brzo očekuje i da je tim 100% spreman za Osijek. Jedna od vodećih tvrtki u industriji pića, Coca-Cola, će kroz vodu Romerkvele biti prisutna kao sponzor Hajduka iduće 2 godine. Predsjednik Hajduka je istaknuo kako je to veliko priznanje za klub i potvrda kvalitete koju gradimo iz godine u godinu. Na društvenoj mreži X pojavila serija fotografija kao mogućih rješenja za novi stadion Hajduka. Djeluje nestvarno da bi bilo istinito, objavio ih je navijač splitskog kluba, a dojam je da je korisnik tom prilikom koristio i pomoć umjetne inteligencije, pa je teško vjerovati da će stadion Hajduka izgledati kao na priloženim fotografijama. To bi bilo sve od prve epizode Hajdučkoga magazina, a ako vam se sviđa serijal i prva epizoda, obavezno ostavite like i pretplatite se na kanal. Do idućeg videa, hajdučki pozdrav!